Bili su to Šveci Peh, fantastična četvorka u eteru Soundset Plavog, nakon kojih slijedi najava za nešto što će vas razveseljavati s početkom od ponedjeljka. Legendarni hrvatski DJ. Drugarska se pjesmari, u zvučniku bubnja bas. Svaki DJ nek sad zbori. Da nam živi radio! Ja sam Tovaricov, DJ, marketinški djelatnik, dobitnik Emija za frizuru i naravno pravnik. Peso znači rock and roll, koji mrda guzom i zna plesat. Prije 20 godina na ondašnjem Radiju 1 urednik je zadao zadatak da svatko od DJ-a smisli nekako svoje umjetničko ime. Tak sam ja na sastanak došao sa svojim imenom i prezimenom Alen Balen i pokazalo se da je to sjajna ideja. Radim na radiju 15 godina. Furam se na Snowmana ne toliko svojom voljom koliko snagom prirode, a i neki su primijetili da sam naprosto postao Snješko Bjelko. Ja posija repu, žena veli mak. Ja posija repu, žena veli mak. U eteru ću ponuditi ljuti funk, vaceri rock and roll i ljigavi, odvratni, fenomenalni plesni disko. Ono što volim kod radija je činjenica da je to i dalje najintimniji medij putem kojeg možete komunicirati sa desecima ili stotinama tisuća ljudi. Činjenica da možete biti potpuno privatni s cijelim svijetom, bez obzira na fojevu svih socijalnih mreža. I činjenica da je to medij koji će se prvi čuti nakon nuklearne katastrofe, vrlo vjerojatno, na ovoj planeti. Ne volim sport, mrzim nogomet, navijanje, Dinamo i ne znam igrat belu. Drugim riječima, gej. Imao sam nepunih 17 godina kad sam kupio ovu majicu u Neborthu na koncertu Led Zeppelina. Naravno, tada nisam imao pojma da će to biti njihova zadnja turneja jer John Bonham je uskoro umro. Hej, haj, ženo moja, neka bude voljna tvoja. Hej, haj, tiki tak, neka od rijepe bude mak. U divljaka luk i strijela. Slušalice Mixpool Mike. To je alat nas DJ-a. Da nam živi radio! Bog, dečki, slušajte me na Soundset Plavom.